Odakle mržnja? Zašto griješimo? Moram li trpjeti? Može li život bez križa? Zašto sveta misa? Kamo da idem, Isuse? Gdje je kraj? Gdje je kraj? Pod križem. Emisija o izazovima u životu vjernika. Hvaljen Isus i Marija, dragi slušatelji, dobrodošli u još jednu emisiju Pod križem. S vama je večeras velečasni Tomislav Šagud, župnik župe Presvetog Trojstva u zagrebačkom naselju Prečko. Danas ćemo govoriti o braku. Obično ima puno tih tema koje su toliko poznate da mislimo da sve znamo, a u stvari ne znamo puno toga. Jer pogotovo kada se radi o nečemu što je tajstvo, nešto što cijeli život smo pozvani prodirati, pa je tako svakako ovdje riječ i o sakramentu braka. I upravo bih o toj dimenziji braka htio govoriti, sakramentu. Ne o nekakvim odnosima, o psihologiji, o različitosti i svemu onome što zaista čini brak i bračni život i neizostavno je, ali danas ćemo govoriti kroz ovaj jedan vid, a to je sakramentalnost braka. Što je sakrament? Jedna jednostavnija definicija bi bila vidljiva prisutnost nevidljivoga Boga. I vjerujem da nam je jasno zašto je sveta misa sakrament, zato što vidimo nevidljivog Boga koji je inače nevidljiv, sada vidimo utjelovljenoga pod prilikama kruha i vina. Mi to možemo vidjeti, mi to konzumiramo. Bog je vidljiv, opipljiv u oproštenju prilikom primanja sakramenta svete ispovjedi. Bog je i u krštenju, možemo vidjeti kako stvara se novi čovjek, tijelo Kristova. No možemo postaviti pitanje, gdje je Bog vidljiv u sakramentu braka? Crkva nije brak izmislila, niti ga je utemeljila, niti ga je Krist utemeljio. Brak je prisutan od početka čovječanstva, no ono što je Krist učinio, on je podigao brak na dostojanstvo sakramenta, to jest uzeo nešto što je utkano u čovjeka i učinio da se on u tom odnosu manifestira. Iako ima puno definicija ženidbe, crkva je u kanonskom pravu, crkva je definirala ženidbu putem svoga zakonodavstva na sljedeći način. Krist Gospodin uzdigao je na dostojanstvo sakramenta ženidbe, na dostojanstvo sakramenta ženidbeni savez među krštenima, kojim muška osoba i ženska osoba međusobno uspostavljaju zajednicu svega života po svojoj naravi usmjerenu k dobru bračnih drugova te krađanju i odgajanju potomstva. Crkva voli biti vrlo jasna u onome što govori, sveobuhvatna, cjelovita i zato je barem meni poseban užitak čitati katekizam gdje nema previše okolišanja, kao što možda ćete čuti mene u ovoj emisiji, nego imamo izrazito jasne, sažete definicije nakon kojih nemamo niti previše toga za dodati, barem ako nam je poznat riječnik kojim crkva govori. Što crkva ovdje govori? Osim da je brak sakrament, da on ima dva cilja. Prvi cilj je dobro bračnih drugova, dobro supružnika. To znači da brak ne postoji tu zato da bi služio društvu i državi. To ne znači da brak tu postoji jer je to neka lijepa tradicija koje se svi moramo držati ili jer se očekuje da ljudi sklope ženidbu. Brak je tu radi dobra bračnih drugova. Što to znači? Muž i žena sklapaju brak da bi njima bilo dobro, ali muškarac ne ulazi u brak, sad ću ja malo karikirati, zato da bi kad dođe doma kuća ljepše mirišala, nego zato da on svojoj ženi služi i njoj čini dobro. Žena ne ulazi u brak zato da
po noći kad se nešto zaškripi da može poslati muža van da vidi što je to ili da ima nekog da će pomicati teške ormare, nego zato da ona svome suprugu služi i njemu čini dobro. Dakle, dobro zbog kojeg osoba ulazi u brak je dobro druge osobe. Onaj tko misli da je brak sredstvo gdje će se osoba ispuniti, gdje će se napokon pronaći sebe, pronaći sreću, pronaći svoj smisao života, taj se vrlo brzo razočara. Jer brak se ulazi zato da bi se drugoj osobi služilo i drugoj osobi činilo dobro. I kada tako ulazimo, onda ne očekujemo nešto za sebe, nego radimo na tome da se što više dajemo drugoj osobi. I takav onda u konačnici brak, druga osoba će me teško razočarati, ali u tome ćemo produbiti malo kasnije. Kada se vratimo na tu temu, za sada je važno vidjeti da brak postoji radi činjenja dobra drugoj osobi. I što se onda tu događa? Kada muž daje potpuno sebe ženi i žena potpuno sebe daje mužu i prima od muža ljubav, nastaje taj jedan vrtog ljubavi i upravo u tom međusobnom darivanju možemo vidjeti Božju prisutnost. Zašto? Bog je trojstven. Ja dolazim iz župe presvetog trojstva. Što to znači? To znači da Bog nije kruta jednina, nego je unutar sebe množina. Unutar sebe Bog je od vječnosti Otac ljubio, ljubi Sina i Sin prima tu ljubav i ljubi Oca. I upravo ta međusobna ljubav je ono što Oca i Sina trebamo vidjeti unutar bračne zajednice. Darivanje kako postoji u Bogu mora biti vidljivo u supružnicima. Ne samo vidljivo, supružnici nisu samo jedan simbol, jedan znak Božje ljubavi koji upućuje na višu stvarnost, nego oni tim svojim darivanjem Boga uprisutnjuju. I zato je brak sakrament. Jer Bog je zaista po tom njihovom služenju prisutan. I vratimo se sada na trojstvo, ljubav Boga Oca i Boga Sina, njihova međusobna ljubav je toliko snažna da postaje da je treća božanska osoba, osoba Duha Svetoga. I time vidimo još jednu sličnost sa ženidbom, a to je da ženidba unutar sebe, ljubav od muža i žene stvara nešto novo i oživotvoruje novoga čovjeka i na taj način muž i žena sudjeluju u Božoj stvarateljskoj moći i dovode novog čovjeka na svijet. I tu idemo do drugog dobra kojoj je usmjerena ženidba, a to je odgajanje pod krađanju i odgajanje potomstva. Ženidba je treba biti ne samo simbol i znak, nego Božja prisutnost koja je usmjerena prema van. Što to znači? To znači da drugi ljudi gledajući bračni par trebaju vidjeti Boga, trebaju saznati nešto o tome kakav je Bog. A prvi koji to trebaju vidjeti jesu djeca, jesu potomci koji odrastajući unutar obitelji, gledajući ljubav oca i majke, trebaju vidjeti i naučiti se što je to Božja ljubav. Zato je obitelj škola ljubavi. Prije nego što djeca nauče shvaćati što znače riječi, prije nego što djeca nauče recitirati molitve Oče naša i tako dalje, djeca znaju gledati i uči ih se kako ljubiti, i to prvenstveno vlastitim primjerom.
Dragi slušatelji, dobrodošli nazad u emisiju Pod križem. S vama je večeras velečasni Tomislav Šagud, župnik Župe Presvetog Trojstva u zagrebačkom naselju Prečko. Ako nam se želite pridružiti u ovoj emisiji, slobodno možete nazvati na telefon 01460 9988, dakle 01460 9988, a možete nam se javiti i SMS-om na broj 099460 9988. A sada nastavljamo na našu temu, govorimo o braku, ali kroz vid sakramentalnosti. No što kada se ta sakramentalna slika slomi? Kada u bračnom životu jedna osoba ljubi, ali druga to ne čini. Kada je dogode se nekakve razlike, dogode se nekakvi izazovi i gledajući brak, ne možemo reći da vidimo Boga, nego da vidimo nešto drugo. Odgovor nam daje Sveti Pavao u poslanici Efežanima jednim tekstom koji je predivan tekst, a koji nažalost ima neopravdano lošu reputaciju, o kojeg ja uvijek volim čitati kada imam vjenčanje. To je iz poslanice Efežanima, 5. glava. Sveti Pavao kaže: braćo, hodite u ljubavi kao što je i Krist ljubio vas i sebe predao za nas kao prinos i žrtvu Bogu na ugodan miris. Podložni budite jedni drugima u strahu Kristovu. Žene svojim muževima kao Gospodinu, jer muž je glava žene kao i Krist glava crkve. On spasitelj tijela. Pa kao što se crkva podlaže Kristu, tako i žene muževima u svemu. Muževi, ljubite svoje žene kao što je Krist ljubio crkvu, te sebe predao za nju da je posveti, očistivši je kupelji vode uz riječ, te sebi predvede crkvu slavnu, bez ljage i nabora ili čega takva, nego da bude sveta i bez mane. Tako treba da i muževi ljube svoje žene kao svoja tijela, jer tko ljubi svoju ženu, sebe ljubi. Da nitko nikada ne mrzi svoga tijela, nego ga hrani i njeguje kao i Krist crkvu. Doista mi smo udovi njegova tijela. Stoga će čovjek ostaviti oca i majku da prione za svoju ženu. Dvoje njih bit će jedno tijelo. O tajstvo je to veliko. Ja smjeram na Krista i na crkvu. Dakle, neka svaki od vas ljubi svoju ženu kao samog sebe, a žena neka poštuje svog muža. Ovime Sveti Pavao upućuje crkvi kako bi, ne samo kako bi trebao izgledati bračni život, jer obično ima jedna tehnika koja je bila popularna u židovstvu, da se tek na kraju onoga što se govori se da ključ tumačenja. Pavao na kraju govori: o tajstvo je to veliko, ja smjeram na Krista i na crkvu. Pavao ovdje prvenstveno uspoređuje odnos između Krista i crkve kakav postoji sa bračnim životom. To nije toliko novost, jer kroz cijeli Stari Zavjet imamo govor o tome da će da odnos između Izraela i Boga treba nalikovati, to jest ta ljubav Božja prema narodu nalikuje bračnome savezu. A ovdje Pavao sada okreće malo stvari i govori ne da je Božja ljubav nalik braku, nego bračni život treba izgledati kao što Božja ljubav izgleda. Pavao stavlja Krista kao uzor odnosa u bračnom životu. Dragi slušatelji, dobrodošli nazad u emisiju Pod križem. Lagano ćemo, kao što i obično završavamo emisiju molitvom, kratko ćemo se pomoliti koliko nam je vremena ostalo za sve vas koji se nalazite u bračnom staležu, da možete svjedočiti Božju ljubav drugim ljudima, prvenstveno svojoj djeci, da možete
činiti dobro svojim supružnicima, a najveće dobro je vječni život i da pritom možete rasti u svetosti. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Molimo te, Gospodine Bože, daruj svoga duha, duha jakosti, duha mudrosti svima koji se nalaze u bračnim izazovima, koji, pogotovo onima kojima u ovom trenutku oni možda izgledaju neprevladivi, nepremostivi, kao da će potonuti ili da neće uspjeti u onome što smatraju da je njihov najvažniji projekt. Molimo te, Gospodine, da ih ohrabriš, da im pokažeš da si ti uvijek uz njih i da tko god se utječe tebi, da uvijek ima u tebi budućnost, bez obzira kojim putem išao život, kakve nedaće ga nastale, pa čak i ako doživi brodolome, ti, Gospodine, spasavaš, ti si spasio svetog Pavla iz brodoloma, pa tako vjerujem i u konačnici ćeš se proslaviti. Možda ne u ovome životu, možda tek u idućem životu ćemo mi vidjeti što si sve, Gospodine, činio u nama i koliko si ti povezao tih raznih točkica našeg života, raznih događaja, da bi na kraju stvorio jednu predivnu sliku i mogao nas dovesti k sebi. Utječemo se i Marijinom zagovoru da nas prati, da prati sve naše obitelji kako bi one zaista mogle biti škola ljubavi za nove, nove ljude, škola svetosti. Amen. Dragi slušatelji, ovime se polako odjavljujemo. Pratite nas za tjedan dana, utorak, kada će s vama biti velečasni Nikola Jurković.